Dobar dan svima i dobrodošli na moj kanal. Ovo je 4. video u kojem nastavljam opisivanje vezano uz vokal harmony. Najprije ću objasniti čemu služi nose gate i kompresor, a nakon toga ću malo govoriti o pjevačkim efektima. Zato predlažem da pogledate i prva 3 videa o VH2, jer ćete tako lakše pratiti današnju temu, koja je u stvari nastavak te priče. Pa da se malo prisjetimo ono o čemu sam govorio u prvom videu. Mikrofon može raditi u 2 modaliteta, u govornom načinu rada i u vokalnom načinu rada. Možemo ih mijenjati na ekranu, ali isto tako promjene možemo raditi i na panelu preko gumba Talk. Unutar podešavanja mikrofona nalaze se 2 alata, nose gate i kompresor. Možemo ih namještati neovisno za svaki modalitet rada i postavke mogu biti potpuno drugačije. Sve što danas govorim opisivat ću u govornom načinu rada, ali princip je isti i podešavanja su ista i kada namještamo i vokalni modalitet. Već po nazivu nose gate možemo pretpostaviti čemu služi ovaj alat. Njime u stvari uklanjamo pozadinski šum. Kada je on isključen, kada je u poziciji off, cjelokupni signal će preko mikrofona doći do klavijature. Njemu možemo mijenjati vrijednost threshold, to jest ulazni prag, i ja ću ga postaviti na najvišu razinu. Sada aktiviram nose gate. Možete primijetiti da se ledice minimalno dižu, a moj glas koji čujete na videu u stvari dolazi preko kamere. Dakle, moj govor je tiši od 30 decibela i nose gate jednostavno ne propušta signal. Lagano okrećem threshold vrijednost u lijevo. Možete primijetiti da se ledica aktivira i naravno moj glas dolazi do klavijature. Mogli bismo reći da je u stvari vrijednost 55 ili 56 decibela najtiši signal moga govora. Kada prestanem pričati, nose gate ne propušta slabiji signal i na taj način eliminira sav šum iz prostora. On praktično gasi mikrofon sve do onog trenutka dok se ne pojavi jači signal od namještene vrijednosti. U ovom slučaju je to 56 decibela. Ovaj alat je veoma koristan kada nastupamo uživo, jer buka iz prostorije, žamor ljudi i uostalom naše ozvučenje na koje sviramo neće kvariti zvučnu sliku, nećemo imati poduplani signal. Isto ovo podešavanje možemo napraviti i na vokalnom načinu rada, ali vrijednost ne mora biti ista. Vraćam se u govorni način rada i prelazimo na kompresor. On ima 3 parametra za podešavanje i kao što vidite i on ima opciju thresholda. Međutim, njegova uloga nije ista kao kod nose gate-a. Threshold ovdje propušta samo onaj dio signala koji prelazi namještenu vrijednost. Dakle, obrađuje se samo dio signala i na njega djeluje kompresija u onom omjeru koji ćemo namjestiti u drugom parametru ratio. Da vidimo kako to djeluje na mikrofon. Evo, sada je uključen kompresor i čujete određenu čvrstoću u mom glasu. Dakle, ako vrijednost thresholda lagano spustim, primjećujete da kompresor više ne djeluje na glas. Evo, sada ću lagano povećati vrijednost i dopustiti dijelu mog glasa da uđe u kompresor. Na njega će djelovati ratio 2:1. A ako bi ovu vrijednost stavio na 1:0, neće se dogoditi nikakva kompresija. Međutim, kada isključim kompresor, vi ćete čuti određenu razliku u glasu, to je zbog toga što kompresor kao alat već djeluje na naš glas i njegovu saturaciju. Uobičajena kompresija za vokal se postavlja u omjeru oko 3 ili 4:1. I treći parametar out u stvari određuje količinu izlaznog signala. I ovdje morate paziti da se ne pretjera, iako kada ga povećavamo imamo osjećaj da je glas moćniji i deblji. U stvari ovaj izlazni signal trebamo postaviti na onu vrijednost
koja je na istoj razini kao i ulazni signal. Pa recimo kada isključimo kompresor, glas bi trebao imati isti volumen, istu jačinu kao kada je i kompresor uključen. Podešavanje kompresora je za mnoge muzičare velika nepoznanica, pa preporučam da se držite pravila koje sam upravo spomenuo. Nepravilno podešavanje će napraviti više štete nego koristi, a pogotovo se to odnosi na kreiranje pratećih vokala. Ako želite saznati nešto više o ovoj temi, možete pogledati video koji sam nedavno napravio i u kojem sam detaljno objasnio sve što je vezano uz kompresore u Yamahinim aranžerima. Link se upravo pojavio u gornjem desnom uglu. Postavke Nosegate-a i kompresora za oba načina rada možete pohraniti u memoriju mikrofona. Nadam se da je ovaj dio jasan, uključit ću sada govorni način rada i pokušajte sami namjestiti parametre koje sam malo prije opisivao. Oni ovise prije svega o vašem glasu i o načinu pjevanja, ali isto tako i o vrsti mikrofona i o zvučenju na koji svirate. I prije nego nastavim, podsjetit ću vas da se možete pretplatiti na kanal, naravno to je besplatno. Možete kliknuti na zvonce za sve obavijesti, a ako vam se sviđa ovaj video, slobodno udarite palac gore. A sada pogledajmo što se krije iza pjevačkih efekata. Na mikrofon u stvari možemo dodati 4 neovisna efekta i rekli bismo da je to možda i previše. Međutim, Yamaha je i ovdje iskomplicirala stvari, pa ćete uskoro vidjeti da nam ovaj broj i ne znači mnogo. I kao što vidite, ovdje imamo polje efekt koje je isključeno i imamo s desne strane još 2 efekta reverb i chorus. To su praktički 3 efekta, znači efekt dodijeljen vokal harmoniju, master reverb, master chorus i imamo 4. efekat koji je dodijeljen uz mikrofon koji djeluje kao insert. Kod Genosa se on nalazi na 20. slotu i ovog trena je on isključen. No vratimo se na ove master efekte koje sam malo prije spomenuo. Dakle, imamo reverb i njemu možemo određivati samo količinu. On naravno trenutno nije aktivan zato što sam u govornom načinu rada. Ali sada ga možete čuti i ovdje možemo određivati njegovu količinu. Naravno, sada je on predoziran. Isto ovo podešavanje možemo vidjeti i u ovom slučaju. Znači, kada djelujemo na ovaj potenciometar, identično je kao da smo u mikser konzoli. Isto vrijedi i za chorus. Netko će se pitati kakve veze ima chorus sa pjevanjem, međutim, morate znati da kod Yamahe mi umjesto chorusa možemo dodati reverb ili eho. Tako da u stvari u ovom slučaju imamo hal i real medium hal. Međutim, uz ove master efekte postoji i određeni problem, a to je da možemo određivati samo količinu, ali ne možemo odrediti vrstu tog efekta. Naime, master reverb i chorus je dodijeljen uz style koji trenutno svira. Pa ovog trena recimo imamo real large hal, a ako se vratimo na prijašnji style, imamo real medium hal. Dakle, na vrstu efekta u stvari ne možemo utjecati jer je ona vezana uz style ili uz song koji svira. Dakle, nemamo potpunu kontrolu nad vokalnim efektom i to je prvi nedostatak. Drugi problem koji će biti vezan uz master reverb i chorus je taj što kada poželimo mikrofon poslati na posebne izlaze, znači na subgrupu ili na aux, ovaj efekat jednostavno neće djelovati. Dakle, master efekti nisu dobro rješenje za upotrebu na mikrofonskom ulazu. Ja ću ih zbog toga sada stišati, potpuno ukloniti iz ovog vokal harmonija i pohranit ću ga u posebnu memoriju.
A sada pogledajmo kako funkcionira insert efekat. On se kod Genosa nalazi na 20. mjestu i u ovom slučaju on nije uključen. Postavit ću efekat i javlja se jedan dugački delay. Mi možemo birati vrstu, ali isto tako i količinu u mikser konzoli. Malo ću je smanjiti. Do insert efekta možemo doći i preko sučelja mikrofona. On je sada aktivan i ponovo ću pohraniti duet harmoni sa insert efektom. Znači imamo znači nemamo više insert efekta. Što se dogodilo? Insert efekat je jednostavno nestao. Da vidimo gdje je nestao. Stišćem ponovo talk, pokušavam ga otvoriti i on je automatski aktivan. Ne, ja to nisam želio. Ovo je potpuno nelogično i mislim da je Yamaha tu napravila, malo ću ga ugasiti, mislim da je tu Yamaha napravila grešku i nisam siguran da je uopće upoznata s ovim problemom. Ali sam siguran da on postoji i na novoj Yamahi PSR SX900. Ovaj problem sam primijetio još prije 3 godine čim sam kupio Genosa i napravio sam jedan kratki video o tome. Nadam se da će Yamaha uskoro riješiti ovaj problem jer insert efekat je zbog ovog potpuno neupotrebljiv. Dakle, ovo je greška koja se pojavljuje samo ako ručno mijenjamo vrstu vokalista. I to bez obzira da li se radi o našoj memoriji ili o nekakvoj, evo ga, opet se pojavio, znači bez obzira da li se radi o našoj memoriji ili se radi o promjeni tvorničke memorije. Evo, čim sam promijenio memoriju, dakle ovdje sad čujemo efekat, ali to nije onaj insert, nego je to ovaj reverb koji je pridružen tvorničkom presetu. Kao utjehu možemo reći da se ovo događa samo kad mijenjamo memorije, tvorničke ili naše, ali kada pohranjujemo vokalist i pozivamo ga preko registracija, onda će insert efekat raditi baš onako kako i očekujemo. Na sreću, od kada postoji Vocal Harmony 2, postoji i efekat koji je pridružen svakoj memoriji. To je po mom mišljenju jedina i najbolja opcija koju možemo koristiti uz mikrofon. Kao što vidite, imamo reverbe, delay, chorus, pa čak i nekakve equalizere. Dakle, ovdje imamo mogućnost postaviti efekt koji nam odgovara, možemo mu mijenjati vrijednosti i kada ga uključimo imamo reverb koje možemo određivati posebno količinu za glavni vokal, a posebno količinu za prateće vokale. Kada namjestimo vrijednosti koje nam odgovaraju, evo malo ću ga skratiti, 1, 2, 3, test, 1, 2, 3, 5, 6. Ovdje imamo još parametara koji su vrlo interesantni s kojima se treba poigrati. A nakon toga sve možemo pridružiti vokalistu i na kraju pohraniti u našu memoriju. Dakle, imamo dual memory, my effect. Kada pozovemo one bez efekta, znači to je bez efekta, i sada imamo efekt koji smo pridružili našoj memoriji. Evo još jedan primjer. Jedan, test. 1, test. 2.
1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. I to bi bilo to. Praktički, čim pozovemo jednu memoriju vokalista, možemo uključiti govorni način rada, pridruži se i onaj efekt koji smo memorirali uz nju. Evo, nadam se da sam vam uspio objasniti osnovne principe rada i da je ovaj video bio koristan. Na vama je sada da isprobate u praksi i namjestite mikrofon po vašem ukusu. U sljedećem videu ću govoriti o mom iskustvu i načinu kako pozivam određene efekte, kako dodjeljujem kontrole na klizače, a usput ću spomenuti još neke nedostatke koje ima VH2. U svakom slučaju imam još ideja i materijala, pa predlažem da me pratite i dalje. Ako vam se ovaj video sviđa, kliknite like i podijelite ga na društvenim mrežama, slobodno pišite u komentare, a ako vam nešto nije jasno, pitajte. Hvala vam na gledanju i do idućeg videa primite pozdrav od Kaspera.